francusko prosvjetiteljstvo Pascal Voltaire. Kao genijalni matematičar i fizičar, Blaise Pascal od 1623. do 1662. je pod snažnim racionalističkim utjecajem Descartesa. Nakon svojeg konačnog obraćenja 1654. što je oblikovao u dijelu Memorial, svoj život stavlja u službu vjere. Bog Abrahamov, Bog Izakov, Bog Jakovljev, a ne Bog filozofa i učenjaka. Kartezijanska abstrakcija napuštena je u korist religiozne egzistencije pojedinca. Pascal se posebno angažira kao jansenizma, katoličke struje jako obilježene učenjem o milosti. Njegovo planirano djelo Apologija kršćanstva fragmentarno nam je pruženo kao penses, misli. U njemu Pascal ocrtava sliku čovjeka koji stoji između dviju beskonačnosti, između beskonačno velikog i beskonačno malog. No, budući da se područje uma proteže samo na konačno, pravom spoznajom instancom postaje srce, francuski cœur. Istinu ne spoznajemo samo razumom, nego i srcem. Ovim drugim načinom spoznajemo prve principe. Takve prve principe možemo samo naknadno potvrditi razumu. Duh usmjeren na srce jest duh nježnosti, esprit de finesse, a ona je vezan uz razum jest duh geometrije. Obje vrste trebaju zajedno djelovati jer je matematičar upućen na definicije i načela, a tankoćutna osoba na racionalne argumente. Blistavlo uma jest dakle njegovo samoograničenje i srce mora prihvatiti najvažniju odluku za vjeru ili protiv nje. Pascalov izraz je oklada. U odluci ima li ili nema Boga, čovjek kad stavlja na Boga ulaže konačno da bi dobio beskonačno. Ako se dogodio taj presudni izbor, čovjek će svoj život još samo skromno temeljiti u Bogu. To je Pascalov izlaz iz patnje života. Čovjek je nesretno među biće, po svojem duhu gotovo je anđeo, po podlosti gotovo zvijer. Čovjek je samo trska, ali trska koja misli. Publicistički najučinkovitiji predstavnik francuskog prosvjetiteljstva je Voltaire, zapravo François-Marie Ariet, od 1694. do 1778. Njegova ostavština obuhvaća satire, romane, drame, povijesna djela i prije svega pisma. Njegov publicistički i politički angažman, boravak kod Fridriha Velikog, imao je velik utjecaj na misleno blago prosvjetiteljstva. Filozofski, kao i mnogi njegovi suvremenici, preuzima ponajprije elemente engleskog duhovnog života. Lettres Anglais, engleska pisma, hvale napredak engleske politike i filozofije. Voltaireovo se mišljenje jako orijentira na Locke i osobito na Newtona. S njima Voltaire poduzima borbu protiv dogmatizma, a za slobodu čovjeka. Sa svojim empirijski orijentiranim engleskim uzorima bori se protiv predrasuda, osobito onih racionalističke filozofije. Ovaj kritički stav protiv cijele metafizike Voltaire sažima. Trebali bismo na kraju gotovo svih poglavlja u metafizici staviti dva slova. NL, non liquid, nije jasno. Osobito oštro Voltaire napada ono dogmatsko u religijama, smatra da su tu nastali korijeni netolerancije, neslobode, progona i nepravde. Njegov je bojni proklik: uništite bestidnicu, odnosno ime za crkvu. Velik dio povijesnih religija Voltaire vidi kao praznovjerje. Treba ih počistiti u korist razumske religije, koja potpomaže moral. Da Bog jest, očitije se iz stvaranja, ali njegovi atributi ostaju nespoznatljivi. Voltaire se približava deističkom stajalištu. Prema ovoj tipično prosvjetiteljskoj slici Boga, Bog je stvoritelj prirodnog poretka, ali više ne zahvaća u taj red. Kad Bog ne bi postojao, trebalo bi ga izmisliti, ali cijela nam priroda kliče da on postoji. Enciklopedija kao djelo bijaše ono što je Voltaire bio kao lik. Prema njezinom uzoru riječniku kritičara metafizike i religije Bayla, enciklopedija je jedno od najvažnijih publicističkih oružja prosvjetiteljstva. Kod tog mamutskog potvata od 1751. do 1780. izišlo u 28 svezaka, na sudjelovanju su se mogli
pokrenuti svi istaknuti duhovi onoga vremena. Denis Diderot od 1713. do 1784. mnogostrano obrazovan filozof koji se od teista pomijenio u panteista. Kao izdavač i autor, on je motor enciklopedije. Zatim Jean Laurent de Alembert od 1717. do 1783. kojeg je predegovor enciklopediji odmah projekt učinio slavnim. Kao filozof slovi za ranog predstavnika pozitivizma. I zatim Paul de Holbach od 1723. do 1789. koji je kao ateist zastupao deterministički senzualizam.